Jutro poslije slabe kišice. Evo ga. Prilično velik jeseni vrganj. Inače ih često nalazim na ovakvim mjestima, odnosno mjestu gdje je bilo drvo koje je oluja izvalila i tu uvijek ima vlage, bez obzira što je ovog ljeta bila suša, i tako se nađe i poneki vrganj. Evo ga, vrlo lijep primjerak blagve ili jačare. Lijepo se vidi ova ljuska iz koje je ona izrasla i koja je praktično njen znak raspoznavanja. Ovdje je i taj mali prsten, odnosno suknjica, sve intenzivne žute boje i vrlo lijep veliki klobuk. Malo je rano, ali evo, u prvoj dekadi septembra i prve sunčanice, nije se još klobuk otvorio. Vrlo je mlada. Evo vidite, ovdje taj njen prsten, tako da nema zabune.